Miona Jovanović nakon povratka sa medenog mjeseca na imanje u Šimanovcima odmah je sjela sa Nenadom Aleksićem Šao, boravku sa Stanislavom Krafakom u hotelu. Između ostalog, Miona je ispričala da je produkcija snimala njihov odlazak i povratak kamerom. Nenad Aleksić Šao je problijedeo kada je čuo će tek biti prikaza snimak njihovog odlaska i dolaska sa medenog mjeseca, jer je ona istakla i tvrdila da nije imala nikakve signale upućene ka Krafaku, u što reper nije bio siguran. Višesatni razgovor Mione i Stanislava izvao veliku pažnju i burne reakcije, a reper je želio da zna svaki detalj. Iako je Jovanovića poručila da nije bilo nikakvih ljubavnih segmenata, na društvenim mrežama se pojavio snimak u kom se Krafak izlanuo, pa izjavio Mioni ljubav, što je ona odmah shvatila i uzvratila usmijehom. Bivša zadrugarka i Nenadova djevojka Jelena Batos također je podijelila ovaj snimak koji dokazuje da Mione i Stanislav nisu stavili tačku na svoju vezu i da su emotivno i dalje povezani. Ma, baš si iskren, tako ću ja biti iskrena, smijala se Miona i peckala bivšeg dečka. A ja te volim, vidi, ja te poznajem, nasmijao se Krafak. Nije isključeno da će Šaj imati priliku četvrtak da vidi i čuje kako je izgledao Mioni razgovor sa bivšim dečkom, a ukoliko produkcija odluči da pusti upravo ovaj snimak, definitivno će u eliti nastati neviđeni karambol, s obzirom da je pjevačica ovo prećutala reperu.